Poštovani gledatelji, lijep pozdrav i dobrodošli na početak još jedne emisije Halo doktore. Koliko ste puta u životu čuli za riječ glaukom ili neki kažu čak i tihi kraljevac vida? Naime, svake godine se u svijetu zabilježi 5,5 milijuna novih slučajeva oboljenja, a glaukom se zapravo smatra i prvim uzrokom sljepoće. Mi ćemo upravo o glaukomu danas pričati sa našom gošćom, doktoricom, odnosno primarius doktoricom Suzanom Konjevoda, specijalisticom oftalmologije, inače voditeljicom odjela za oftalmologiju i optometriju Zadarske opće bolnice. I sam li sve rekao, dobrodošli. Hvala lijepo, dobar dan i vama i vašim gledateljima. I usput da kažem da ste izvanredni profesor na Zadarskom, ne samo na Zadarskom sveučilištu, je li tako? Tako, izvanredni profesor na Zadarskom sveučilištu, s tim da držim nastavu na poslijediplomskoj nastavi iz oftalmologije na Medicinskom fakultetu u Zagrebu i u Splitu. Evo, u susret smo zapravo i svjetskom danu glaukoma, to je 12. ožujka, to će isto tako biti na poseban način obilježeno. Pa evo da zapravo kažemo, glaukom nije bolest od koje se umire, međutim je jako opasna zbog koje ljudima prijeti sljepoća. Za početak, kako, evo, objasnite nam što je to zapravo glaukom? Tako je, vi ste na početku spomenuli, jedan čak i službeni naziv je njegov tihi kradljivac vida. Ono što je kod glaukoma najveći problem, to je da nema simptoma dosta dugo i kasno pacijenti primijete simptome. Onaj čas kad se simptomi primijete, onda je to vidna oštrina, odnosno vidna funkcija već jako puno oštećena. A tako su zapravo bolesti najpodlije? Podlije, upravo to. Inače, sam glaukom, često ga ljudi poistovjećuju sa povišenim očnim tlakom. Međutim, sam povišeni očni tlak ne znači automatski glaukom. To je jedan od faktora rizika, istina najveći i najozbiljniji, ali da bi za nekog rekli da ima glaukom, moraju postojati određene promjene i na samom vidnom živcu i u samom vidnom polju, znači oštećenja perifernog vida. Jer često ono što ljudi najčešće primjećuju promjene u vidnoj oštrini, to je jedna funkcija oka, znači to govorimo o centralnom vidu, a taj periferni vid koji mi testiramo testiranjem vidnog polja, to je nešto što čovjek subjektivno jako dugo ne primjećuje promjene, ali na primjer, jedan od primjera da ako gledate nekakvu cestu i vodite se, vozi se s autom, jedan dio te ceste, ponekad čovjek jednostavno nije svjestan da to ne primjećuje, da ima ispad u vidnom polju u tom dijelu, što naravno može biti kobno za nekakvog pješaka ili slično. Može li čovjek sam nekako na neki način testirati taj periferni vid? Pa teško može sam testirati u tim početnim fazama, ali ono što sam na početku rekla, kad dođe već do velikog oštećenja, to je i ono što bi još naglasila, da su sva ta oštećenja u principu ireverzibilna, znači nepovratno je oštećenje vida. I u tom tekstu glaukom kao jedna kronična bolest je zaista jedno ozbiljno stanje, predstavlja veliko opterećenje za samog pacijenta, naravno za njegovu obitelj i za društvo u cjelini. I jako puno se i ulaže u liječenje glaukoma, u rano otkrivanje glaukoma u svijetu, jer negdje preko 80 milijuna ljudi boluje od glaukoma. I on predstavlja negdje drugi, treći uzrok sljepoće u svijetu. Možda na prvom mjestu je katarakta, ali ona izaziva nekakvu reverzibilnu sljepoću. Danas operacijom katarakte ipak se taj dio riješi. I mi često se nađemo u situaciji da ljudi ponekad ono imaju kataraktu i glaukom, misle ok, operirat ću kataraktu i sad ću progledat. Ali nažalost, ukoliko je živac oštećen, samom operacijom katarakte bude nešto malo manja magla, ali u principu ono oštećenje koje je nastupilo od glaukoma je nepovratno. Dakle, kad govorimo o ovakvim vrstama bolesti kao što je glaukom, prevencija je najbitnija. Tako je. Prevencija u smislu ranog otkrivanja. Jer što ranije ga otkrijemo i što ranije krenemo s terapijom, nećemo mi zaustaviti proces bolesti. Ne možemo ga ni prekinuti, ali možemo na neki način usporiti. Još uvijek mi danas liječimo samo jedan faktor rizika. Znači mi terapijom, bila ona medikamentozna kapima ili laserom ili operacijom glaukoma, samo snižavamo intraokularni tlak, znači očni tlak. Znači smanjili smo jedan faktor rizika. A sve ostalo, kao što je opskrba vidnog živca krvlju i kisikom i drugi faktori, nažalost još uvijek nema terapije u tom pravcu. Tako da jedno rano otkrivanje je vrlo važno da zadržimo što duže nekakvu kvalitetnu funkciju i kvalitetu života pacijenta.
Koliko onda, dakle, potrebno je redovito ići na pregled kod oftalmologa, čini se da to nekako možemo reći olako shvaćeno. Koliko zapravo onda često treba ići kod oftalmologa? Pa, znate zašto je, možda ste to i dobro rekli, ste olako shvaćeno. Čovjek se zapravo fizički osjeća dobro. Ponekad pacijenti dođu bez ikakvih smetnji, dođu po naočale nakon 40. 45. godine. Mi nastojimo da svi ti pacijenti dobiju kompletan pregled, što znači da ispitamo vidnu oštrinu, da izmjerimo očni tlak, pogledamo prednji dio oka, stražni dio oka. Jednim takvim kompletnim pregledom naći će se nešto sumnjivo. Naravno da se terapija ne daje odmah, jer je terapija doživotna i bilo bi neodgovorno nekome jednom izmjeriti povišeni tlak i dati mu odmah terapiju. Pogotovo što treba uzeti u obzir da taj tlak ima dnevne oscilacije prateći cirkadijalni ritam. Tako da mi obično ono što možemo i što radimo na našem odjelu, da takvog pacijenta gdje smo posumnjali na glaukom, mi primimo kroz dnevnu bolnicu ili kroz 1-2 dana ležanja, napravimo jednu kompletnu obradu, jer taj tlak jednom izmjereno se opet prema nekim parametrima mora kalkulirati i tad donesemo odluku da li idemo s terapijom ili pacijenta pratimo. Ukoliko krećemo s terapijom, onda mi dalje pratimo i naručujemo pacijenta na kontrolu prateći vidni živac snimkama OCT-a, vidno polje i ono sve što treba u praćenju glaukoma. Tako da ovo što ste rekli, te prve možda naočale, pošto glaukom ipak bolest u kasnijoj životnoj dobi, nakon 50. i kako životna dob odmiče, tako je učestalo sve veća, znatno veća sa 80 godina nego sa 50. Je li moguće među djecom onda glaukom? Naravno, postoji jedan oblik glaukoma koji se zove kongenitalni glaukom, znači dijete se može roditi sa glaukomom zbog određenih poremećaja u razvoju struktura oka. Govorimo o kongenitalnom glaukomu. Takva djeca obično imaju dosta velike oči, zamučene rožnice, tako imaju jednu specifičnu kliničku sliku. Ali ono kad govorimo o glaukomu, o ovim velikim brojevima, to su najčešće takozvani simpleks glaukomi koji se javljaju u starijoj životnoj dobi. Inače se on može javiti kao posljedica traume, kao posljedica upale, kao posljedica uzimanja kortikosteroidne terapije. Znači ima čitav niz i vrsta glaukoma i terapija je naravno adekvatna tome što je uzrok. Uglavnom je medikamentozna za početak. Ako ukoliko se ne može kupirati kapima ili pacijent ne podnosi kapi. Vrlo često, to sam na početku htjela reći, pacijent dođe bez nekih smetnji i onda mu mi damo terapiju nakon te obrade koju sam spomenula na odjelu i tako dalje. I onda nam se javi nakon 2-3 mjeseca i on je zapravo u problemu, jer sve te kapi ponekad imaju nuspojave u smislu crvenila, grebenja, pečenja. I onda normalno da je pacijent nezadovoljan. On je došao po njemu zdrav kod nas, sad smo mu mi napravili problem sa tim kapima koje smo dali. I pacijenti se priviknu uglavnom na to. Imamo na raspolaganju nekoliko skupina lijekova koje možemo ponuditi. I to isto u zadnjih nekoliko godina znatno uznapredovalo. Prije 10-15 godina smo imali 1-2 vrste kapi, sad zaista imamo široku paletu. Ali ima jedan dio pacijenata koji se ne može niti pomiriti s tim i te nuspojave su zaista jako izražene. Onda se mora razmišljati o kirurškom rješavanju tog intraokularnog tlaka. Koji su simptomi, evo nešto smo i na početku, odnosno rekli ste na početku, koji su to simptomi, na što treba obratiti pozornost? Pa ponekad to mogu biti glavobolje, kod nekih oblika glaukoma koji izaziva, kod jednog oblika glaukoma koji je vezan za strukturu oka, mi to zovemo glaukom zatvorenog kuta, ponekad nekakve pojačane mutnine koje se dešavaju kod ulaska u zatamljeni prostor, kad se zjenica onda proširi pa zablokira taj kut i tako dalje. I uglavnom kažem, ta mutnina vida i smanjenje vida, to je nešto što obično kad pacijent primijeti je već uznapredovali glaukom. Traje li to zamućenje vida duže ili su to povremena? To je povremeno i to je samo kod tog jedne vrste glaukoma. Ali kod ovog najčešće, kako ga mi zovemo glaukom otvorenog kuta ili simpleks glaukoma, tu su simptomi zaista oskudni. Znači, pogotovo u tom prvim fazama, jel? Koji su to rizični faktori, na što bi trebalo onda obratiti pozornost ili možda u pitanju i nekakav nasljedni faktor možda? Da, upravo to. Znači, osim kad mi nađemo taj povišeni tlak, pa je on jedan od najvažnijih faktora rizika, to obiteljsko opterećenje. Znači, ukoliko u obitelji ima glaukoma, svakako treba povremeno napraviti pregled, pa ne samo obični pregled, nego i snimiti vidni živac, snimiti vidno polje. Znači, obratiti se jednom oftalmologu koji je usko specijalizovan
specijaliziran u tom području da mu može napraviti jedno praćenje barem jednom godišnje. Isto tako se povezuje za određene vaskularne bolesti, znači osobe sa hipertenzijom, osobe koje su imaju šećernu bolest i tako dalje. To su isto nekakvi faktori rizika koje ne smijemo zanemariti. Postoje li možda neke profesije koje su koja to sklonija, da tako kažem, glaukomu? Pa ne, profesije ne. Ne može se reći da se povezuje baš sa nekakvim profesijama, više sa tom strukturom. Ono s čim se povezuju to su određene poremećaje na pojedinim genskim lokusima. Međutim, nažalost, mi još uvijek nismo, ne samo mi, nego i u svijetu, ne radi se gensko mapiranje da bi za nekoga mogli reći da ima. Ali se zna da ima određenu veću sklonost. Iako se zna da postoje određeni geni i promjena na tim lokusima, određene koje dovode do razvoja pojedinih oblika glaukoma. Kako uopće stojimo što se tiče Zadarske županije sa glaukomom? Kakva je situacija? Pa situacija je kad malo pratimo, nema dugo da smo u suradnji sa Zavodom za javno zdravstvo to malo popratili i uspoređivali prije 10-15 godina smo imali znatno manje glaukoma. A sad imamo puno više glaukoma. Čak se taj broj penje, on je u prosjeku oko 3-4%, ali ako gledamo na 1000 stanovnika, on može biti taj postotak nešto veći. I pripisujemo to zapravo jednoj dobroj promociji koju radimo ovih zadnjih 10-12 godina. Od 2008. obilježavamo tjedan glaukoma. Tako da mislim da pacijenti se javljaju na vrijeme, da su nekako svjestili, mi znamo i u našim ambulantama, nekad pacijent ima, ne znam, makularnu degeneraciju koja je isto vrlo jedno ozbiljno stanje, isto nepovratno dovodi do gubitka vida i loše vidi, čak taj centralni vid, znači subjektivno pacijent ima loš vid, ali znaju pacijent reći, o hvala Bogu da nema moćni tlak. Ja? Tako da su osvijestili to i pokazao se taj povećani broj, ali s druge strane se pokazao smanjeni broj pacijenata koji su izgubili vid ili pacijenata koji su oslijepili. To znači da dosta dobro otkrivamo i da na neki način dosta dobro tretiramo, jer taj postotak slijepih osoba, odnosno gubitka vida, dubokog gubitka vida je znatno manji. Dobro, dakle, prevencija možemo reći ide okay. Prevencija ide ok. Mi ne možemo ići u pravcu nekog ranog otkrivanja u smislu da postoji nekakav screening pa ćemo mi sad to otkriti. To, nažalost, kod glaukoma nije za sad moguće nigdje u svijetu. Vrlo je važna upravo edukacija. Znači, edukacija da ljudi osvijeste da je to jedna ozbiljna bolest, da to propadanje vida koje je nastupilo ne može se riješiti nikakvim naočalama i da naočale ne pomažu kod bolesnog oka i da na neki način su svjesni da moraju napraviti taj pregled, a onda je na onome, naravno, ko radi pregled da prepozna određene znakove koji vode u glaukom. Evo, kad smo već kod toga, znači nacionalni program otkrivanja glaukoma, kako to izgleda? Mi nemamo nacionalni program otkrivanja glaukoma, nego na nacionalnoj razini obilježavamo taj tjedan glaukoma. Pokušavamo u suradnji sa referentnim centrom za glaukom u bolnici Sestre Milosrdnice. Radimo i brošure i letke. Oni će biti dostupni, naravno, ove godine koji svake godine. Ovisno epidemiološkim mjerama ćemo vidjeti koje aktivnosti ćemo uopće moći napraviti. Planirali smo raditi jednu izložbu koja je u povodom tjedna glaukoma pod nazivom Gledanje nevidljivog. To su jedne fantastične slike napravljene elektronskim mikroskopom oka u razvoju, zaista vrlo zanimljive. I naravno pojedine slike određenih bolesti oka, raznih tumora, glaukomskog oka itd. Predviđeno je da to bude u Kneževoj palači u tjednu kad bude tjedan glaukoma. Ali ta edukacija je zapravo primarna i puno važnija od samoga screeninga koji ovaj čas, kažem, u svijetu nigdje ne postoji, jer bi to značilo ne samo screening mjerenja tlaka, nego i testiranja vidnog polja, OCT-a, osiguravanje pacijentima, daljnje praćenje. Tako to, nažalost, još uvijek u svijetu zbog preskupih postupaka nije moguće. Što je sa liječenjem? Evo, spomenuli ste već nešto i za lijekove. Lijekovi su malo već i prošireniji zapravo i, hajmo reći, i napredniji. Kako je to ide kad u pitanju liječenje i operativni zahvat?
Što se tu zapravo može napraviti kod glaukoma? Kod glaukoma, kao što sam rekla, primarno i mi sve krećemo sa medikamentoznom terapijom. Mi imamo dosta na raspolaganju nekoliko skupina lijekova i raznih kombinacija koje dosta dobro mogu rješavati veliki dio glaukoma. Isto tako, ukoliko kod određenih oblika koristi se laser i naravno kirurški zahvat. Najbitnije je što prije spustiti taj tlak da on bude u granicama normale. Naravno, nije sve to kao i u svim dijelovima medicine uvijek baš tako jednostavno, tako da postoji jedan oblik glaukoma koji je praćen niskim očnim tlakom. Znači, tako da takozvani normotenzivni ili low tension glaukom, kojima nije očni tlak bitan faktor. Što se tiče same operacije glaukoma, mi to u Zadru radimo. Može se raditi normalna operacija, stvara se jedan put protoku te očne vodice. Danas u svijetu postoje i određeni takozvani šantovi i mikro, to je takozvana mikrokirurgija glaukoma, gdje se stavljaju određeni, kao ne znam kako bi to nazvala, ko cjevčice, ko šantovi koji omogućavaju cirkulaciju očne vodice. To nažalost još u Hrvatskoj nije nigdje pokriveno, HZZO ne pokriva te troškove. Iako smo mi u Zadru operirali nekoliko takvih pacijenata kad smo iz donacije dobili. Znači, mi smo osposobljeni za to, završili smo određene edukacije vani i možemo to raditi. Tako da u datom trenutku kad to bude bilo moguće pokriveno s HZZO, mi ćemo i taj dio moći ponuditi. Spomenuli ste mi prije emisije i gensku terapiju. I to je isto jedan zanimljiv način, odnosno vrlo suvremen način. Je. To je nešto što je dosta novoga, još uvijek ne za glaukom, ali je isto tako moguće da u budućnosti očekujemo najprije gensku dijagnostiku, tako da ciljano dajemo terapiju i naravno možda moguću gensku terapiju. Ko će ga znati, to je nešto što se može očekivati. A što se tiče genske terapije u oftalmologiji, koja sad na raspolaganju, radi se o liječenju noćnog sljepila ili retinitis pigmentoze. Znači, to je jedna degenerativna bolest mrežnice, nasljedna, koja se javlja negdje u djetinjstvu i napreduje i obično svoj vrhunac dostegne negdje sa 30, 30, 25, 30, 40 godina. Te osobe su izuzetno slabovidne i gubitak vida. Isto je tako gubitak perifernog vida, mi to čak nazivamo tubularni vid jer ta osoba vidi kao kroz cijev. U konačnici, kod uznapredovog glaukoma, isto je takav vid, vrlo sličan. I kod još jedne nasljedne bolesti oštećenja vidnog živca, moguća je danas genska terapija koja se provodi u bolnici, na klinici za očne bolesti Sveti Duh. Mi smo s njima isto tako u lijepoj suradnji. HZZO pokriva kompletne troškove dijagnostike i pokriva lijek koji je zaista jedna impozantna cifra. Znači, po oku je preko 2 milijuna kuna taj lijek i sve je na trošak HZZO. Lijek se aplicira pod mrežnicu, znači operativnim zahvatom, jednokratno za jedno oko i za drugo oko, za svako oko preko 2 milijuna kuna. Mi smo slali Zadra 4 pacijenta, još uvijek čekamo rezultat. Znači, prije toga je potrebno napraviti tu gensku dijagnostiku i gensko mapiranje da vidimo da li je defekt upravo na tom lokusu na kojem lijek djeluje. I ukoliko jeste, ti pacijenti idu u proceduru. Mislim da je u cijeloj Hrvatskoj možda 3 do 4 za sad. To je zadnjih nekoliko mjeseci na raspolaganju. Dobro, lijepo je uvijek čuti da medicina napreduje. Da, tako da ljudi koji imaju, naravno da treba ipak što je veći ostatak vida, što je u ranijoj fazi pošaljemo pacijenta, sigurno da je rezultat znatno bolji. Za kraj emisije ćemo ostaviti onaj dio koji se tiče organizacije rada. Evo, preselili ste u polikliniku. Kako uopće to funkcionira, odjel, a i obzirom na ove okolnosti nesretne COVID-a? Je sigurno da je sve malo drugačije, ali evo, zahvaljujući upravo tom preseljenju u poliklinici, dobilo se puno prostora, puno je veći komoditet. Naravno, pojedini odjeli su, to sigurno znate, u ovom COVID-u angažirani za COVID pacijente. Što se tiče konkretno oftalmologije, nama je ležeći pacijent i operativa još uvijek na istom mjestu gdje smo bili, a svi vanjski pacijenti su na poliklinici. Na drugom katu su oftalmološke ambulante
i tamo primamo sve pacijente koji dolaze izvana, a u ovim uvjetima COVID-a na odjel samo naravno pacijenti koji su ležeći, obično prije toga koji za sve odjele moraju biti testirani negativni, tako da na neki način štitimo pacijente i da možemo nekako ovo vrijeme proći što bezbolnije. Uvjeti su, kažete, bolji? Uvjeti su izvrsni. Sad što se tiče poliklinike, zaista je jedan lijepi prostor, komodan prostor, tako da mislim da mi smo zadovoljni koji radimo, mislim da bi pacijenti trebali biti zadovoljni. Sve to na jednome mjestu, dosta je veliki prostor i može se lijepo zbrinuti. Ono što malo sad, naravno, pacijenti moraju voditi računa o epidemiološkim mjerama, da se ne ulazi ukoliko nema termin, da se uđe baš kad je termin, tako da se ne stvaraju te gužve i zapravo sve to opet u cilju zaštite pacijenata. Dobro, evo, pričali smo uglavnom većim dijelom emisije o glaukomu, međutim, evo, ostavit ćemo malo za kraj i općenito, gledajući vid, kako sačuvati zapravo vid, na koji način, koje loše navike izbjegavati. Što bi vi preporučili našim gledateljima? Pa ovako, a obzirom na sve nove tehnologije, na sve danas, tehnologije, kompjutere, da, monitore, pogotovo mobitele? Pogotovo mobitele, da. Ako uzmemo u obzir da mi preko 80% informacija dobijemo preko vida, jasno nam je da je to jedno od najbitnijih osjetila. Pa i sam gubitak vida, prema svim nekakvim znanstvenim studijama, stavlja se na strah od gubitka vida na treće mjesto, nakon straha od karcinoma, znači maligne bolesti i infarkta miokarda. Vrlo visoko pozicioniran. Jer naravno, ako čovjek zamisli, to sad govorimo naravno o nekakvim ekstremnim situacijama i bolestima koje dovode do sljepoće. A ovo što ste me pitali, sigurno da tehnologija nije sretno rješenje, posebno za djecu i za mlade, jer u porastu je, mi sad govorimo o pandemiji koronavirusa, međutim u oftalmološkim krugovima svjetskim govori se o pandemiji porasta kratkovidnosti. I to je upravo zbog tog rada na blizinu, gdje su djeca vezana za jednostavno to stil života i za mobitele i za kompjutere, i taj pojačani rad na blizinu sigurno nije najsretnije rješenje. Evo, da je vas pitati, recimo, koliko bi vi ograničili korištenje mobitela na dan, konkretno za djecu? Ja ograničila ga iz drugih razloga mentalnog zdravlja, ne samo iz oftalmoloških razloga, tako da teško je to reći. Ne možemo ni djeci potpuno zabraniti, to je stil života sad. To je stil života i ne možete dijete izolirati, pokušati nekako, svaki roditelj najbolje poznaje svoje dijete, pa naći nekakvu mjeru između onoga što moramo pružiti djetetu da bude u nekom svom socijalnom okruženju i naravno onoga što je za zdravlje bitno, ali svakako potaknuti djecu čim prođe ovaj lockdown što više vani i što više na zraku, što više igranja, ne samo zbog očiju, nego i zbog mentalnog zdravlja. Evo, za kraj samo ćemo kao nekakav zaključak. Rekli smo da je prevencija vrlo bitna, nekakvi preventivni pregledi, pa evo, možemo i onda i naše gledatelje uputiti koliko često zapravo treba otići kod oftalmologa. Pa kažemo, sve ovisi ako je osoba zdrava. Ako je osoba zdrava, to je dovoljno jednom u godinu, dvije dana. Jer ako je osoba zdrava, naravno svaka dijagnoza i svako stanje zahtjeva određeno praćenje. Ukoliko mi imamo pacijenta koji je dobro reguliran, što se tiče konkretno, vratimo se ponovo na glaukom, naravno da te kontrole mogu biti rijeđe. Ukoliko on dok nije dobro reguliran, ali to onaj koga prati, treba voditi računa da ga se i naruči na vrijeme. Mi zaista se trudimo da te naše pacijente naručuju na vrijeme, da ih pratimo, da ih ne ispustimo iz kontrole. Onaj čas kad mu kažemo da ne treba kontrola, znači da je u dobro stabilnom stanju. Ja vam zahvaljujem na gostovanju. Nadam se da smo nešto rasvijetlili. Ja možda se i isto nadam, tako je. Ja se isto također nadam da smo bili informacije korisne našim gledateljima. Biće prigode još pričati da kako o vidu i koliko je zapravo dragocjen vid. Hvala vam onda, doktorice, na gostovanju još jednom u emisiji. Hvala i vama i pozdrav vašim gledateljima. Eto, hvala još jednom. Poštovani gledatelji, danas smo pričali o glaukomu. Sljedeći put nova tema, nova emisija. Do gledanja u emisiji Halo doktore.